pozdrav svima, pogotovo ovima koji nisam vidio malo duže vremena. Mi smo se prvenstveno danas našli na ovoj konferenciji kako bi govorili o presporoj obnovi, pogotovo ovog najsiromašnijeg dijela Hrvatske, pogotovo oko Gline, Petrinje, pa i okolnih područja. Nažalost, vidimo i sami da obnova ide presporo, što me iskreno zaista žalosti. Ono što se država obvezala napraviti jednostavno ide presporo, ne ide dovoljno dobrim tempom, a moglo bi brže. Kao gradonačelnik sve te nedelje mogu vam evo iz svog osobnog primjera reći da smo zbrinuli već jednu obitelj koja je našla svoj novi dom. Također, naš stranački kolega iz Fokusa, gospodin Marko Magdić, koji je načelnik općine Križ, dogovorio se i sa još nekim načelnicima i također su zbrinuli jednu obitelj, tako da možete kada želite. Puno se stvari odvilo u privatnom angažmanu i to je išlo jako brzo, no nažalost ovdje tu država i dalje kaska. Naglasio bih također da prije 2 godine, kada sam otvoreno kritizirao ovaj zakon, da sam bio isto tako podvrgnut mnogobrojnim kritikama, što je u jednu ruku i normalno u politici. Jasno mi je da se ne mogu svi s nama slagati. No evo, nakon 2 godine, meni je žao što moramo reći da smo u pravu. Ja bih volio da smo u krivu. Tu se pokazalo da je zaista država jako loš gospodar i upravitelj. Mi smo predložili jedan dobar model za kojega i dalje stojimo, da je država mogla putem, primjerice, HABOR-a davati beskamatne zajmove, da su ljudi mogli dobiti novce i sami praktički krenuti brzo u obnovu, kao što vjerojatno to već i sada rade, samo što se u principu to ne iznosi baš javno. Moglo se ići na oprost PDV-a, jer država ne mora nužno davati, ali uvijek je bolje kada država ne uzima i onda na taj način bi ipak ta obnova bila brža. Mi i dalje stojimo iza toga i mi i dalje smo spremni ponuditi svoje konstruktivne ideje i sve ostale predloge da se mogu ukalupiti u bilo kakve izmjene zakona ili bilo koju zakonsku vezanu uredbu. Bez obzira što se možda tu ministri malo češće smjenjuju, mi i dalje stojimo na dispoziciji, mi nismo destruktivni, mi smo na koncu oni koji možda kritiziraju neki zakon, ali na koncu evo i nudimo rješenje. Hvala. Tri godine nakon potresa u Zagrebu donosimo novi zakon, zakon o obnovi. Mogu naglasiti da taj zakon neće biti čaroban, neće riješiti probleme koje postoje i da ono što se iza njega skriva zapravo je htjenje da se zamagli jedna situacija nečinjenja države. To je ono što je najveći problem. Ja se nadam da nećemo imati Potemkinova sela koja bi se mogla iz toga izroditi. Ključno je da se što prije krene na posao, ali u ovih 5 mjeseci, nakon 3 godine stajanja, teško je napraviti sve ono što je zaostalo. Naznačit ću da u proračunu za 2023. godinu predviđeno je 1,3 milijardi eura za potporu za obnovu, 1 milijardu iz europskih fondova, a 300 milijuna iz vlastitih. Treba je također naznačiti da tih 1 milijardu eura ide u javne institucije za obnovu javnih objekata, a za privatne objekte se treba pobrinuti država. Da li će to biti dovoljno? Ne, sigurno da ne. Prisjetimo se, ukupan iznos štete od potresa jeste 128 milijardi kuna ili 17 milijardi eura. Znači da je 16 milijardi eura nedostaje, da ako će država davati po 300 milijuna eura godišnje, kreće gotovo 50 godina da se obnovi Zagreb, Banija, ali i svi ostali potresom zahvaćeni dijelovi Hrvatske. To nije prihvatljivo, to se mora brzati, a ljudi nakon 3 godine moraju imati jednako izlaz iz ove situacije na način da ne samo da se radi na tome da izgleda kao da radimo nešto brzo nakon 3 godine, nego da se to zbija i dovoljno. Dakle, evo, kao što je već rečeno, gotovo 3 godine od zagrebačkog potresa, a mi sada opet imamo situaciju da se rade već tko zna koje izmjene zakona o obnovi. I dalje stojimo kod toga da je zapravo i ovaj sada prijedlog izmjena zakona o obnovi nedostatan, da je loš i nažalost, iako se kroz medije vlada najavljuje da se događaju nekakve revolucionarne promjene, takvih promjena u ovom zakonu nemamo.
Ono gdje to možemo lako provjeriti je upravo proračun. Dakle, ako u proračunu nema dovoljno predviđeno sredstava da se isplate avanse svima onima kojima bi trebali, očito onda se to oni neće moći isplatiti. Dakle, već u startu, ako gledamo samo financijsku stranu priče, matematika je jasna, dakle, tu ne postoji dovoljno novca za svih 20 tisuća zahtjeva za obnovu privatnih objekata, dakle, da se to uistinu pokrene. Vlada zapravo još jednom ljudima prodaje mačka u vreći i evo već dolaze nam treći izbori od kada je bio potres u Zagrebu, onda kasnije i petrinski potres, dakle, prvo smo imali parlamentarne izbore 2020. pa lokalne izbore i za jedne i za druge izbore se najavljivalo da će se napraviti obnova i sada opet iduće godine dolaze novi izbori i opet se sada kao donose neke revolucionarne izmjene zakona o obnovi, a iza kojeg zapravo ne stoji novac. Dakle, vlada nije osigurala novac da se provede ono što bi se ovim zakonom trebalo provesti. Dakle, još jednom naglašavamo, mi iz stranke Fokus smo od početka imali jasan prijedlog koji je mogao odmah krenuti, dakle, gdje su već svi ljudi koji imaju oštećene nekretnine isto mogli obnoviti i time danas biti na toplom i na sigurnom, a mislimo da je upravo to ono što bi trebalo biti smisao ovakve obnove. Evo, hvala, ako ima netko pitanja, stojimo na raspolaganju.